Dame i gospodo, sa moje desne strane gospodin Boris Đurđević, glavni i odgovorni autor svih pjesama Kolonije i naravno... Sa moje lijeve strane gospođa uvažena, predobra, najbolja na svijetu, pjevačica, vrhunska osoba, apsolutno fenomenalna. Tako se lijepo uredi, našminka se, ima najbolje naočale i crveni ruž. A 25 mi je. A 25 godina, mlada, perspektivna, ima ambicija, bit će nešto od njega. Kako si me nakitio, hvala ti lijepa. Završi. Gospođa Indira. Potrošila sam sate i sate na ljude u prolazu. Pojavili smo se u nekakvo najgore vrijeme, kada je nekako te dance era je završavala, a onda su se pojavili nekakvi klinci iz Slavonije koji su vjerovali u sebe, vjerovali su u glazbu koju stvaraju, glazbeni izričaj koji prezentiraju. Tako je. Ja ono, da, pazi ono, tajči frizura. A ko će mi vjerovati? Jednostavno kako smo stvorili neko ime, kako smo rasli, tako su rasle neke naše potrebe, no nekako jednostavno Menart kao naša izdavačka kuća, s njima je super surađivati. Iz kojeg razloga? Mi kao i u životu, tako i u diskografiji jednostavno radimo te nekakvim međuljudskim odnosima koji su nam jako bitni. Bitno je da smo svi zadovoljni nekim planom i realizacijom. Da, do sad smo promijenili 3 diskografa u ovih 20 godina, skoro 20 godina karijere. Zapravo smo u Menartu najduže, 10 godina, 6 albuma smo snimili za njih, što je stvarno puno. Znači dobri su. Znači vole nas, malo, znaš... Tetoše, da, vole nas ono... Dobijemo kavu kad dođemo. Kavu dobijemo i sve dobijemo. Žicamo CD, to. Ali uglavnom 6 albuma za Menart, to stvarno nije mala stvar. Dolazim, upalite svjetla sva, ko Feniks iz pepela.